Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, počinje Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, evo što smo pripremili. Vatrogasci upozoravaju, oprez pri paljenju adventskih svijeća i božićnih lampica. Odvajanjem otpada do ljepšeg i čišćeg okoliša. U općini Čačinci provode projekt Ne dvoji, odvoji, kojim kod svojih stanovnika žele razviti kulturu pravilnog i odgovornog postupanja s otpadom. Putovanjem u Černobilu u Slatini započeo festival Putnika Kofer. Traje do kraja prosinca. Svake srijede slatinski putnici publiku vode u drugi kraj svijeta. Vatrogasci ovih dana upozoravaju na mogućnost zapaljenja adventskih svijeća i božićnih ukrasa i mole građane za oprez. Više u nastavku emisije donosi Izidora Popović. Tijekom adventa i božićnih blagdana u domovima se koriste razni svjetleći ukrasi i svijeće, što često dovodi zbog nepažnje građana do požara, a nešto više o tome kako spriječiti požar reći će nam zapovjednik DVD-a Suhopolje, gospodin Mirko Solar. Hvala lijepo. Također, evo, sve vas lijepo pozdravljam. Da, u ovo vrijeme dolazi do velikih požara, budući da ljudi još uvijek nisu praktički educirani kako bi trebali spriječiti te požare. Najveći i najčešći su uzroci požara lampice, svijeće ostavljene bez kontrole. Ovom prilikom evo, apeliramo na njih, posebice kad bude to Nova godina, Božić, da isključe te lampice, da ugase te svijeće, da se ne bi desila neka katastrofa, nažalost po njih, i na kraju krajeva i po nas, jer mi moramo izlaziti na teren. Žao nam je svakog čovjeka, svakog objekta, svega, znači samo bi apelirali, pazite na sebe, pazite, znači preventiva je ključna uloga. Nemojte uštekavati nešto što, posebice te lampice, da nisu ispravne. Nemojte ostavljati svijeće upaljene, odete na misu, odete vam, odete tam. Posebice petarde, pirotehnička sredstva, ona su krajnje opasna. Bilo je slučajeva da su petarde uzrokovali dosta požara. Jeste li imali do sada kakvih intervencija? Na području općine Suhopolje za sada, hvala Bogu, nismo. Ali imamo saznanje, znači sa kolegama i to, da pirotehnička sredstva, posebice petarde, dosta uzrokuju, ajde recimo, materijalnu štetu. Hvala Bogu, na području općine Suhopolje to još nismo imali. Trebalo bi pripaziti na to da se bor ne stavlja blizu izvora topline? Tako je. Bor kao bor, znamo da je da on u roku neke manje od minute plane. Što on plane i ostalo gdje se on nalazi. Znači, što dalje od topline, što dalje od sredstva koje mogu uzrokovati zapaljenje bora, sijalica i ostalih sredstava koje mogu uzrokovati veliki požar na objektu. Evo, i zahladilo nam je dosta. Što se tiče dimnjaka? Pa gledajte, što se tiče dimnjaka, mi zapravo kao vatrogasci apeliramo, dajte dimnjačaru čistiti. Do sad smo mi imali jedno 7 dimnjaka, znači evo 12. je mjesec. Od prvog do petog mjeseca smo imali neki 15 do 20 zapaljenja dimnjaka, odnosno čađi u dimnjaku. Pustite dimnjačara jer u Suhopolju smo imali dva objekta gdje je gorelo, znači obiteljske kuće, koje je gorelo uzrokovavši čađ u dimnjaku zbog nečišćenja. Znači, pustite dimnjačarsku službu, nek oni odrade svoj dio posla. Zapravo, koliko je dovoljno sekundi da bor cijeli izgori? Pa neki 30-ak. 30-ak sekundi je dovoljno, a budući da su naši objekti, odnosno kuće obiteljske, sada je to sve plastika, to je sve ono
lako zapaljivo. U roku jedne do pet minuta vama jedna soba izgori. Hvala na razgovoru. Hvala vama. Da im je stalo do vlastitog okoliša i prirode, pokazali su u općini Čašinci sudjelovanjem u projektu Ne dvoji, odvoji. Projekt vrijedan više od pola milijuna kuna za cilj ima ne samo informirati, već i razviti kulturu pravilnog i odgovornog postupanja s otpadom. Projekt traje do svibnja 2020. godine, a sufinancira ga Europska unija. Projekt Ne dvoji odvoji provodi se od prošle godine zajedničkom suradnjom grada Orahovice i općina Crnac, Čačinci i Zdenci. Načelnik općine Čačinci Mirko Mališ kaže kako su se odlučili sudjelovati u ovom projektu kako bi kvalitetu življenja na tom području podigli na jednu višu razinu. Omogućava našim građanima da budu educirani o načinu razdvajanja otpada, odnosno o iskorištavanju tog otpada, ne kao smeća, nego kao sirovine za nekakav daljnju preradu, a samim time i povoljniju situaciju za sve naše građane. Projektom su obuhvaćene razne izobrazno-informativne aktivnosti za sve generacije. Kroz radionice, kroz letke, kroz plakate, sve ono što su potrebni uraditi da bi, evo, odvojeno prikupljanje otpada bila na razini Europske unije, ali evo, nadam se da mi Hrvati smo takvi da ćemo to napraviti i bolje nego što je u samoj Europskoj uniji, samo treba nam malo vremena. Dok su neke radionice i tribine već održane, stanovnike s područja Čačinaca i okolice do svibnja 2020. godine očekuje još aktivnosti kojima je cilj potaknuti usvajanje dobrih navika i pravilno korištenje eko otoka. Mi smo uveli i način prikupljanja odvojenog otpada kroz eko otoke, gdje su postavljeni nekoliko kontejnera za nekoliko vrsta otpada. Doduše, u samim početcima je to bio malo problem, jer ljudi nisu bili naviknuti na odvajanje otpada, ali morali smo krenuti od nečega. U pripremi nam je i odvajanje otpada u samom kućanstvu, gdje će na samom pragu, možemo tako reći, se odvajati otpad, plastika, papir, staklo, miješani komunalni otpad, bio otpad, tekstil, i naše komunalno poduzeće će kao takvo i odvoziti. U planu je izgradnja reciklažnog dvorišta i sortirnice, koje će sa sobom donijeti razne prednosti. Tu povlači i nekakve financijske benefite za naše mještane kroz smanjenje cijene odvoza otpada, ali vjerojatno će se tu kroz te sortirnice i kroz reciklažna dvorišta naći nekako radno mjesto gdje će, evo, moći naši mještani ostvariti zaposlenje, a samim time i ostanak na ovom našem području. Načelnik Mališ vjeruje kako je u otpadu budućnost, jer očuvanje okoliša i održivo gospodarenje otpadom trend je u cijelom svijetu. Nada se da će projekti poput Ne dvoji, odvoji donekle približiti hrvatske standarde onima u Europskoj uniji. Treću godinu zaredom u sklopu manifestacije Prosinac u Slatini održava se i festival putnika Kofer. Pričama sa svojih zanimljivih putovanja uz snimke i fotografije, slatinski putnici svoje sugrađane vode na mjesta koja većina nikada neće posjetiti. Ovogodišnji Kofer otvorila je Ivona Lozić predavanjem o Černobilu koji je posjetila u travnju ove godine. A festival traje do kraja mjeseca. Svake srijede na rasporedu su neki novi putopisi. Tužno i prazno. Tako kaže Slatinčanka Ivona Jozić, Černobil izgleda 33 godine nakon nuklearne katastrofe. To ukrajinsko mjesto, dobro poznato cijelom svijetu, posjetila je u travnju ove godine i dodala ga na poprilično popunjenu kartu svojih zanimljivih putovanja. Dijete sam te generacije černobilske, nekako smo odrasli uz te priče, volim zanimljive stvari, karta je bila relativno povoljna i bilo je onako zanimljivo iskustvo.
Njega je prepričala na festivalu putnika Kofer koji se održava u sklopu manifestacije Prosinac u Slatini. Sve je zabilježila na fotografijama i snimkama koje je pretočila u kratki film. I uspjela je dočarati sve posljedice eksplozije nuklearnog reaktora, koje se, kako kaže, i danas osjećaju. Opasno je i nije opasno. Zapravo sve ovisi kako se ponašate i trebate slijediti pravila koja vam da vlada pri ulasku. Ne smijete sjedati nigdje, ne smijete ništa dirati, ne smijete jesti, ne smijete piti na otvorenom, ne smijete lizati stvari, morate paziti gdje hodate, ne smijete hodati po mahovini, ne smije vas dirati grane i tako. Puno je nekih pravila, u biti ako se držite pravila, relativno je sigurno. Nuklearna prašina još nije u potpunosti nestala, u nekim područjima poput Crvene šume radijacija je više struko veća od dozvoljene, pa se i ulazak u područje u promjeru 30 km od mjesta eksplozije posebno kontrolira. Pojedinac, kaže Ivona, ne može sam ući na legalan način, dopušten je samo ulazak skupinama s vodičem. Postoje dvije kontrole, prva kontrola je na granici 30 km, a druga kontrola je na granici od 10 km u krug od izvora radijacije. Kontrolira se pri ulasku i dokumenti i pri izlasku se kontrolira koliko si ozračen i jesi izašao uopće. Koliko si bila ozračena na izlasku? U granicama normale, znači negdje otprilike kao što se ozračimo na letu od Londona do New Yorka. Uz Ivoninu zanimljivu priču iz Černobila, ovogodišnji Slatinski festival putnika donosi svaku srijedu do kraja ovoga mjeseca nove, jednako zanimljive putopise Slatinčana koji su obišli neobična mjesta. Sljedeći termin, opet druga srijeda u prosincu, imat ćemo uspon na Mountain McKinley, najviši vrh, znači Sjeverne Amerike, na Denali. Naša Maja Lazić je penjala taj najviši američki vrh i evo to će biti opet izuzetno zanimljivo, jer Aljaska onako je mjesto koje baš ljudi ne posjećuju toliko često. Zato je tu Kofer koji ih treću godinu zaredom vodi u avanture diljem svijeta. Htjeli smo promovirati ljude koji ulože jako puno truda da bi sami organizirali svoje putovanje, a to je ona još jedan dodatni ono plus na cijelu priču oko putovanja. Do sad smo imali raznih destinacija. Destinaciju koju će Ivona sljedeću posjetiti nismo doznali, no u Černobil bi se, kaže, voljela vratiti. Da, ali ne uskoro, ne skorije vrijeme nego kroz nekih 30 godina, možda 40, da vidim kako je priroda, što je priroda učinila za 30 godina. Možda onda i doživljaj putovanja bude potpuno drugačiji od ovogodišnjega. U sklopu manifestacije Prosinac u Slatini organizatori su uz festival putnika pripremili brojna događanja. Proteklog vikenda otvoren je adventski sajam u središnjem parku 136. Slatinske brigade, a na istom je mjestu Slatinčane zabavljao Saša Lozar koji je u Slatini snimio i spot za svoju novu pjesmu. Organizaciju manifestacije uz turističku zajednicu grada Slatine potpisuju brojne udruge te odgojno-obrazovne i kulturne ustanove. A evo što još Slatinčane i njihove goste čeka do kraja godine. Kako nam se približava Sveti Nikola, tu su prigodne podjele darova i priredbe za najmlađe. Zatim za vikend nas čeka koncert Igora Delača i grupe Aura. Zatim idući tjedan nam dolazi Electric Corn, jedna onako senzacija prava koja će napraviti jedan disco štimung, recimo to tako, na našoj pozornici u parku i koncert Gospodnetić Singersa 21. Ono što također treba posebno naglasiti jest naš dječji dan, sada već onako tradicionalan dječji dan, koji će biti 22. prosinca, kada ćemo imati podjelu darova također u parku, prigodnu predstavu za najmlađe, posjete da Božićnjaka, motom razova i zaista onako jedan pravi dječji program. U suradnji sa Društvom Naša djeca i ove godine organiziramo dječji doček nove godine, a naravno na večer i za odrasle. Na večer će odrasle zabavljati Cecilija, a na dječjem dočeku nove godine evo pjevaju pobjednici njihovog festivala Slatinskih malih talenata.
Stigli smo i do vremenske prognoze. Sutra će, najavljuju meteorolozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, biti umjereno do pretežno oblačno, na Jadranu i uz njega mjestimice s kišom, češćom u Dalmaciji. U unutrašnjosti će ujutro i dio prije podneva ponegdje biti magla. Vjetar većinom slab, na zapadu do umjeren jugozapadni, u višem gorju i jak. Duž obale će puhati slaba do umjerena bura, prema otvorenom moru umjereno jugo. Najniža temperatura bit će od -5 do 0, na Jadranu uglavnom od 5 do 10, a najviša dnevna između 2 i 5, na Jadranu između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti uglavnom nepovoljne u Lici i na većem dijelu Jadrana. Moguća je nesanica, smanjenje koncentracije, razdražljivost i loše raspoloženje kod meteoropata, a veće tegobe kod reumatičara i kroničnih bolesnika od srčanih i plućnih bolesti. Razmjerno nepovoljno bit će i u Gorskom kotaru i nizinskom dijelu unutrašnjosti. Za vikend će u unutrašnjosti i dalje biti stabilno, uz niske oblake i jutarnju maglu, a popodne su sunčana razdoblja izglednija nego proteklih dana. Na Jadranu se očekuje promjenjivo, mjestimice uz malo kiše. U ponedjeljak, uz jačeno oblačenje, kiša će biti češća te lokalno obilna na zapadu zemlje. Povremeno će puhati umjeren jugozapadni vjetar koji će u ponedjeljak okrenuti na sjeveroistočni. Na Jadranu će umjeren sjeverozapadni i zapadni vjetar krajem nedjelje okrenuti na jugozapadni, zatim jugo te južni vjetar koji će u ponedjeljak biti jak. Na kopnu će biti toplije. Toliko za danas, gotov je Dnevnik. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Do sutra, lijep pozdrav!